Otca i Sina i Svetog Duha. Čuli smo i od Svetog Apostola, a čuli i od samoga Gospoda da ovo naše vrijeme tekući vodi nas ka onom danu gdje će se ono i zaustaviti, gdje će tok vremena prestati i gdje započinje tok beskrajne vječnosti. A da li ćemo mi tu vječnost naslijediti, zavisi od toga kako vrijeme koristimo. To jest kako živimo u vremenu i po čijoj volji živimo. I Sveti Apostol, a on sam pokrenut voljom bespočetnog, vječnog Boga, pa su mu zato i riječi takve. I zaista sigurno je, a to svi možemo da potvrdimo iskustvom, makar taj opit imamo, jer svi smo mi itekako svojevoljni. I za razliku od Gospoda koji nije došao da traži svoju, no volju onoga koji ga je poslao, time učeći nas da budemo poslušni, iako je on saglasan po ljubavi i slobodi sa voljom Oca svojega, ali nas zaražene neposlušnošću od paloga i mrtvoga duha đavoljeg, on podsjeća na tu živonosnu, životvornu i za nas spasonosnu volju Očevu. Pa nas podsjeća da on nije došao da tvori svoju volju, nego volju Oca koji ga je poslao, a onda kao takav, kao poslušni sin, priprema i svete apostole i šalje ih silom Očevom, silom Duha Svetoga, jer svaki onaj koji je poslušan Sinu, a kroz njega prinosi poslušnost Otcu, prima snagu Očevu. A Očeva snaga, Očeva sila, jeste sila Duha Svetoga. Zato crkva kao majka preklinje svu svoju djecu da budu poslušna. Prvo poslušna, pa će onda biti i pametna, i moćna, i silna. Jer mudrost koju mi u crkvi primamo isključivo kroz poslušnost. Izvan poslušnosti ostajemo slijepi. I ne glupi, no preglupi. Ne mračni, nego premračni. I ne samo grešni i bolesni, no pregrešni, mnogo grešni, sve grešni i prebolesni. I Sveti apostol Pavle, nošen tom voljom Očevom, ne samo on, nego svi sveti apostoli i svi sveti naslednici apostolskog duha i apostolske vjere i apostolske poslušnosti, oslobođeni moćnom voljom Božijom, oni dolaze i govore nam, uče nas. Sad pojavljuje se nemali problem, jer gord čovjek samoživ, samoljubiv, svojevoljan, on ne može da razumije tu blagovijest.
On tu nauku uopšte ne može da primi. I zaista, ta neposlušnost najbolje objašnjava fenomen kako, recimo, jedan visoko inteligentan čovjek projavljuje krajnju nemoć kad je u pitanju bogopoznanje. Sve drugo možemo da poznamo, da učimo, i skoro pa do korijena, kažemo skoro, jer korijen bića je u Bogu. Zato oni koji pokušavaju van Boga da upoznaju tvorevinu, misleći da eto, samo što nisu došli do ključnog odgovora, aksioma, najdalje odlaze od istine i kao takvi postaju najpomračeniji. Kako reče naš dobri i smireni, novo hirotonisani vladika Kirilo za jednog od danas najpoznatijih naučnika koji ulazi tamo gdje drugi do sad nisu ulazili, pa kaže, ona izlapjela starina, kaže. A ne zna više ni što priča, ni gdje udara. Potpuno izašao iz ležišta onog osnova bića i bunca, luduje. I ne ide po volji Božjoj, no po svojoj volji. I ne ide sam, jer svojevoljan nikad nije sam. Ako je ta svojevoljnost velika i zahtjevna, ona je ispunjena voljom onoga koji je otpao od volje Božje, voljom demonskom. I on njemu otvara prostore, ne neba, nego preispodnje. Ima i on neki svoj mrtvi prostor. Ima i on neku svoju mračnu memoriju. Ima i on neko poznanje. Ima i on neku polu istinu. I šta će pali čovjek, još neposlušan volji Božjoj, sem da luta po tim bespućima, po tim umnim prostranstvima, ali ne božanskoga uma, nego demonskoga uma. Sveti apostol Pavle dolazi nošen voljom Božjom, jer apostole svete poslao je Bog, oni su apostoli, to jest poslanici. A za poslanika je svojstveno da ne nosi i da ne izražava svoju, no volju onoga koji ga je poslao. A sin koji šalje apostole, idite i učite, propovijedajte, krštavajte, bolesne iscjeljujte, mrtve dižite, gubave čistite, demone izgonite, istinu propovijedajte, svjetlošću prosvećujte, od tame, od grijeha, od smrti oslobađajte. Šalje ih dakle on koji ne traži svoju volju Oca koji ga je poslao. I svi oni koje on šalje, počevši od apostola, zapravo nose u sebi snagu Očevu, to jest snagu Duha Svetog. Zašto je važno, braćo i sestre, da to razumijemo? Zato da bismo razumjeli i otkrili uzrok. Otkud to? Da mi sve drugo možemo da razumijemo, možemo nekoliko jezika, evo danas, ako ne znaš ispod 3-4 jezika, kao da nisi ni živ. Međutim, opet ništa. Ista glupost, još i veća. Sujetu razumijemo na svim jezicima, a apostola, odnosno jezik Božji, jezik Duha Svetoga, ne razumije. A šta je to, braćo i sestre, ako ne vavilonska zabava?
To je vavilonska zabava, to je posledica gordosti. Pa jezike je gordost izazvao. Jezici su se pomiješali kad je gordost došla do usijanja. Smo htjeli Bogu da se usprotivimo. I evo i danas opet graditelji vavilonske kule sad gledaju da nađu neki zajednički imenitelj, pa da se opet nekako razumijemo, ali na lažnim, pogrešnim osnovama. Da razumijemo jedni druge, odnosno da razumijemo volju onoga koga nije Bog poslao. On gradi svoj jezik, on hoće neku svoju pedesetnicu, on hoće izlivanje njegovoga duha i gradi svoje jezike, svoj način, svoj prostor nudi. A jedno je zajedničko, na tim jezicima i u toj njegovoj volji nema Božije volje. Nema božanske nauke. I evo i sami, živeći po njegovoj volji, a svaki onaj koji je samoživ, svojeglav, gord, on živi nošen tom energijom. I kao posledicu, šta imamo? Imamo nerazumijevanje volje Božje koju nam apostoli propovijedaju. Evo pogledajte i sami. Mada mi to najređe radimo, najređe se srijećemo sa apostolima, najbitnijim ljudima u istoriji čovječanstva mi posvećujemo najmanju pažnju. Kad kažemo mi, mislimo za nas koji se, eto, nekako koprcamo u prostoru crkve, a najveći broj ljudi uopšte ne posvećuje nikakvu pažnju apostolskim riječima i riječima samoga Spasitelja, samoga Gospoda. A otkuda to? Otuda, braćo i sestre, što mi hoćemo svoju volju. Hoćemo. Mi se tako malo namjestimo pa da izgledamo pobožno. Znate, lukav je čovjek. Neka što je lukav, nego ga je Bog nazvao lažovom. Svaki je čovjek, po procjeni srce znalca, svaki je čovjek laž. I kako nam je davno rekao jedan otac, kaže, nemojte da se čudite kad ljudi lažu. To je prosto projava, to je simptom bolesti. Svi su ljudi lažovi. Sad kod nekoga ta bolest uznapreduje, neko se bori protiv nje, ali odvojeni, otpali od jedinog istinitog, svi smo laž i svi smo lažovi. I ta bolest, braćo i sestre, itekako djeluje u nama. Mi znamo lukavi da budemo, itekako lukavi. I tu bolest, i tu laž, i tu lukavost i u crkvenom prostoru da projavljujemo. Pa kao jesmo, a nismo. Pa kao hoćemo, a nećemo. Pa kao eto nas, a nema nas. Od te gordosti, od te svojevoljnosti, mi ne možemo da razumijemo apostole. A ne zato što oni govore nerazumljivim jezicima, nego zato što žive po volji Božjoj. Možete zamisliti jednog svetog apostola Pavla koji nam kaže, vidi, kaže on nama, koji živimo po svojoj volji. Ja hoću, ja znam, ja ću ovuda, ja ću onuda, ja bi ovako, ja bi onako, a šta tek da kažemo za generacije koje stasavaju? Kako će tek do njih da dopre volja Božja? Pa njima učiteljica ne smije da stane na sijenku. Učitelj nas sijenku ne smije da ugrozi.
Kako svjedoče oni koji danas ulaze u podvig vaspitanja, to je strašna svojevoljnost. I kako će oni da se sporazumiju sa apostolom koji je krajnje poslušan volji Božjoj do te mjere da kaže da ne živi više on, nema više tu Pavla, Hristos živi u meni. A šta to znači? Da on ne živi više po svojoj volji, no po Božjoj volji, po Hristovoj volji. A sam Hristos nam otkriva da on ne traži svoju volju, no volju onoga koji ga je poslao. I onda mi pred sobom imamo bogonosca. Kad nam govori sveti apostol, nama Bog govori. Ali vidite, on govori i volju nudi, otkriva nam volju Božju i nama, našoj slobodnoj volji, nudi mogućnost da je primimo i njome da budemo pokretani, vođeni, izliječeni, podignuti, a mi svojevoljni. Mi hoćemo sve po našoj volji da bude. I to pazite, govorimo o onim osnovnim pokretima. Mi hoćemo, znate, da mi živimo onako kako mi hoćemo. Odvojit ćemo mi 15 minuta i za tu pobožnost. Odvojit ćemo mi, ajde, i sat vremena nedeljno za tu evanđelsku priču. Za tu potrebu za religioznošću. Ali volja, ona ostaje moja. A znate, kad izađemo iz hrama, pa kad se vratimo svojim životima, pa kad uzmemo arhijerejski žezal, pa kad stavimo svoju mitru na glavu, pa kad se obučemo, pa kad krenemo da kadimo po svom hramu, pa da se krećemo, pa da odlučujemo, pa da blagosiljamo sa dvije ruke. Ovo će ovako, ovo će onako. Ovo neka bude ovako, ovo neka bude onako. Ti ćeš tu, ti ćeš tu, ti ćeš tu, a ja ću ovdje. Takav arhijerej, svi smo mi u tim filmovima, takav ne može da razumije crkvu. Čovjek sa takvom voljom ne može da razumije onoga koji je pokrenut voljom Božjom. Ne može. To je uzrok zašto mi ne razumijemo propovjed crkve. Mi smo se čudili, evo i danas, mada nam je malo jasnije otkuda to. Priča, čoveče, sveti apostol Pavle, govori na srpskom jeziku i ništa ne razumije šta ti govori. Pazite, kompletnu konstrukciju poslanica i ne razumiješ, nemaš pojma šta hoće da ti kaže, u kojem pravcu da kreneš, ništa. Kao neki zid, kao da ti priča iza nekog stakla. Ti vidiš, jeste, Pavle je, vidiš, otvara usta, vidiš, tebi on govori, ali ti ga ne čuješ. Ne razumiješ. Otkuda to? To je, braćo i sestre, od svojevoljnosti, odnosno od neposlušnosti. A nema ništa gore, nema ništa opasnije za nas od toga, jer ako njega ne razumijemo, onda nećemo ni Boga razumjeti. To je Sina Božja. Ako Sina ne razumijemo, onda se sa njim ne možemo ni sjediniti. A ako se ne sjedinimo sa njim, ne možemo se sjediniti sa Otcem. Pa pogledajte danas, zbog te neposlušnosti, pazite, demonopodobne neposlušnosti, jer ovo što danas imamo, ovakav stepen neposlušnosti koja
zadire u otvoreni prezir, i ne samo prezir, nego u potpuno antiraspoloženje. Danas sve što je Hristovo je mrsko savremenom čovjeku. Crkva Hristova, crkva pravoslavna, govorimo o crkvi Hristovoj i o pravoslavlju onom autentičnom, koje je ostalo vjerno volji Božjoj. Istina, njega sve manje ima, takve vjere koja ima i silu u sebi, takve silne, ne našminkane, namještene, nego silne pobožnost sve manje ima i sve se rijeđe nalazi i srijeće. Takvo pravoslavlje ovaj svijet mrzi, braćo i sestre, ne priznaje ga. Istina, i plaši ga se. A bižuterije pravoslavne, kako reče jedan otac, Pepsi, kola, pobožnosti i crkvenosti, pa to ide na istu trpezu. Iz tih pehara nazdravljaju i žrečevi ovoga svijeta. To je prazna pobožnost, nikakva pobožnost. To je prazna i mrtva vjera koju mrtvaci ovoga svijeta poštuju, jer im je jednaka po duhu. Mrtva pravoslavna vjera ni po čemu se ne razlikuje od drugih mrtvačkih projava vjere i mrtve pobožnosti. Zato, ako hoćemo da primimo Očev blagoslov, Očevu volju i Očevu silu, to jest silnog Duha Svetoga, mi prije toga treba da se smirimo. Treba da se naučimo poslušnosti, ali ne bilo kakvoj, nego ozbiljnoj, crkvenoj, apostolskoj, svetopredanskoj, liturgijskoj pobožnosti. A da bi se naučili, mi treba da naučimo da slušamo. Da slušamo one koje je Bog poslao i pokrenuo svojom voljom. I ako se naučimo, i ako primimo njihovu volju, to jest volju onoga koji ih je poslao, a preko njega volju onoga koji je njega poslao, onda će doći i do sjedinjenja. Jer kroz volju, kroz sinergiju volja Božja i volja moja kad se sjedine, onda mi zaista jesmo jedno. I mi jesmo jedno sa onim koji ne može, braćo i sestre, da umre. I zato nas sveti apostol Pavle uči i uvodi u tajnu, da oni, neće kaže da nam to bude nepoznato, da oni koji se upokoje u Gospodu, da će oni vaskrsnuti i da će na oblacima biti vazneseni u srijetanje njemu, da bi zauvijek sa njim bili u njegovom carstvu. Ali vidite, bilo bi krajnje drsko da tumačimo i da taj blagoslov prenosimo na sve one koje majka rodi. Nemojmo tako, to je neozbiljno, nije to crkveno. Apostol se obraća braći, on se obraća i danas crkvi. Ali vidite, mi imamo problem što i mi u crkvi pa ne možemo da ga razumijemo. I mi u crkvi pa opet svojevoljni, a kamoli oni izvan crkve. A tamo, vjerujte, a i sami to vidite, a gdje ti je sveti apostol Pavle izvan crkve? Mi jedva ovdje, pa, što kažu, uz veliki napor, pa po nešto da sklopimo. A izvan crkve to je potpuno nemoguće. A on, obraćajući se nama, govori da ako se sa Bogom sjedinimo sad za vremena, i to vrlo tijesno da se sjedinimo kao čokot što je sjedinjen sa lozom
i glava sa tijelom. Pazite, takvo sjedinjenje mora da bude. Nego mi ne učimo od svetih otaca, pa nas đavo vara, znate, raznim sentimentalnim tumačenjem. Pa mi mislimo, znate, da će Gospod to tako, sve će da nas prigrli, nikakvih problema nema, na kraju će to sve biti dobro kao u dobrom filmu. Neće, braći i sestre, to nam Gospod otkriva. On hoće da bude, ali neće biti zato što mi nećemo. Neće biti zato što mi svojom voljom nećemo onako kako je po Božjoj volji. I to će biti uzrok naše, daleko bilo, od svakoga od nas, ali pogibije svakog onog koji odbaci i koji odbacuje volju Božju. Jer u volji Božjoj je život Božji. U volji Božjoj je carstvo Božje, sila Božja. U crkvi Božjoj je ta volja Božja. I apostol samo onima koji žive po volji Božjoj otkriva ta obećanja. Oni, kaže, koji usnuše u Hristu, pazite. A ko su ti koji umiru u Hristu, ako ne oni koji žive u njemu? Zato treba da se trudimo, da investiramo na taj način, da otkrivamo, da izučavamo, da ispitujemo volju Božju i da joj damo prostor, da uđe u nas, da nas osvoji, da zauzme, jer to je osvajač koji oslobađa. To je volja koja nas ne ograničava, naprotiv. To je tajna sjedinjenja, to je tajna oboženja, to je volja koja našu ličnost čini besmrtnom, bogovskom. Uđe Bog svojom voljom u tebe i Bogom te načini. Činite svetim, pa pogledajte svete ljude. A otkud ta svetost? Zato što su primili volju Božju, život Božji kroz volju Božju. Evo danas slavimo svetoga Sergija Radonješkog, svetoga poslušnika. Bio poslušan Ocu kroz Sina, a mu Duh Sveti dao svetost. Pa prepodobnuje Efrosini, isto tako. Nema ni jednog svetog, a da ga nije volja Božja osveštala i da je nije svojom slobodnom voljom kroz crkvu i upoznao i zavolio i primio i njome postao besmrtan. Ali crkva to nudi svima nama, a ne samo Pavlu. Pa da je samo Pavle bi bio gdje jeste i to je to. Vidite kako se on razletio po svoj vaseljeni, još za života u tijelu, a tek kad se oslobodio njegov besmrtni duh tijela, tek je onda postao prisutan. Evo pogledajte samo to čudo Božje. On danas, u ovom danu, da je samo u tijelu, on bi mogao da bude ili ovdje sa nama, u Budvi, ili u Korintu, ili u Efesu, ili u Rimu, i još malo poslanicama da zavati. Ili mejlovima. Međutim, on je duhom sad prisutan u svim hramovima. Gdje god se danas služi sveta liturgija, čita se poslanica, odnosno čuje se glas svetoga apostola. Gledajte kako prisustvuje. A šta on poručuje? Pa on poručuje. Šta on nudi? Pa nudi volju Božju. U svim ovim savremenim ponudama, a vidite, mi smo se pretvorili u jedno trkalište, u jedno tržište, svi nešto nude. Još sad ti menadžeri, ti stručnjaci, ti žrečevi savremenog svijeta, oni sve više koriste, znate, tu sakralnu terminologiju. Pa sve više simuliraju nebo, raj. Znate,
tu čistotu rajsku, koju možeš hemijom i u kući hemije da nađeš, to blaženstvo, to nebo, taj raj, to carstvo, simuliraju, zloupotrebljavaju sakralni jezik crkve. A Pavle, braćo i sestre, on ne simulira, on ne falsifikuje, on otkriva volju nebeskoga cara kroz našu svetu, sabornu, apostolsku i pravoslavnu crkvu. Zato je vrlo važno, jer evo i zadušnice podsjećaju nas na smrt. Znate, mi svakako umiramo, to je sigurno. Kojim ćemo putem ići, kojom voljom živjeti, to je na nama. Ali je sigurno da ćemo i umrijeti. I smrt daje težinu i daje na značaj ovoj apostolskoj propovjedi, jer baš apostol o tome govori. Kako smrt valjano da dočekamo i kako besmrtnost, zagarantovanu besmrtnost, da naslijedimo. Nudeći nam i ukazujući na volju Sina, a Sin otkrivajući da to nije samo njegova, nego i volja Očeva. A ako primimo tu volju, ako poslušamo Sina, slušajući crkvu, braće i sestre, Duh Sveti, pazite, Duh Sveti, Car Nebeski, Bog Duh Sveti, ulazi u nas i Sveta Trojica se zacari u nama. A od toga nema i ne može biti ništa uzvišenije i našoj duši potrebnije. Zato nas crkva poziva na podvig poslušnosti. Ne bilo kakve, nego crkvene, evanđelske, hristocentrične poslušnosti. Ovo je, govori Otac, Sin moj ljubljeni, koji je po mojoj volji. Njega poslušajte, to jest njegove volje se držite. Njegovu volju jedite i pijte po njegovoj volji. Po svaku cijenu živite i naslijedit ćete Carstvo nebesko. Bićete moja djeca, bićete djeca svjetlosti. Neka bi dao Gospod da i mi tu svjetlost ovdje primimo, da je i u grob odnesemo, da bismo, kad sunce pravde dođe drugi put, iz grobova ustali kao neugasive svjetiljke i zajedno sa njim, sjedinjeni sa njim, ušli na carske dveri u grad nezalazne svjetlosti, u nebeski Jerusalim, da tamo svjetlimo netvarnom božanskom svjetlošću u vjekove vjekova. Amin.